U Banja Luci je ustoličen novi banjalučki biskup Don Željko Majić, koji je zamijenio dosadašnjeg Franju Komaricu, koji je nakon 35 godina službovanja otišao u penziju. Apostolski nunci u BiH pročitao je apostolski nalog pape Franje, gdje stoji da se novoimenovani biskup Majić odlikuje vještinom i da se čini prikladnim da upravlja banjalučkom biskupijom. Na ceremoniji ustoličenja novog biskupa prisustvovao je predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković, koji je rekao da snažna podrška Hrvatske na evropskom putu BiH, kao i Hrvatima koji u njoj žive, neće izostati. On kaže kako očekuje da će BiH ispuniti sve potrebne uslove za otvaranje pregovora za članstvo u Evropskoj uniji. Ono što vidim da se radi, i tu želim pozdraviti sve napore Vijeća ministara, predsjedateljice gospođe Krišto, ali i oba doma u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine na usvojenim zakonima, osobito zakon o sprječavanju pranja novca, o zaštiti podataka, o novom sporazumu sa Frontexom koji je posebno važan u kontekstu nezakonitih migracija, o novom planu gospodarskih reformi, o novom planu europske integracije, o gotovo finaliziranim pregovorima o zakonu o sudovima i zakonu o sprječavanju sukoba interesa i nadamo se uskoro i dogovoru o izbornom zakonu. Pored Plenkovića, ređenju je prisustvovao i predsjednik stranke Hrvatske demokratske zajednice BiH Dragan Čović. Kao jedan od ključnih aktera sastanaka na temu ispunjavanja uslova za pregovore na evropskom putu, Čović je rekao da je za 2 do 3 dana moguće očekivati konkretne rezultate makar na jednoj razini usaglašenosti. Pokušavamo još uvijek naći dovoljno razuma da vjerujemo da te zakone, osim potrebe da otvorimo vrata našoj kredibilnosti kad je u pitanju Europska unija, da dobijemo pozitivan odgovor i unutar sebe ne narušimo one osnove funkcioniranja Bosne i Hercegovine. Ukoliko ova pitanja ostanu neriješena, visoki predstavnik koga Republika Srpska ne priznaje, Kristijan Šmit, rekao je da će iste nametnuti, na šta Čović kaže da ono što domaći političari ne urade ostavlja prostora strancima za manevrisanje. Ja sam uvjeren da Bosna i Hercegovina neće biti funkcionalna država dok izvršna zakonodavna vlast, politička vlast u Bosni i Hercegovini koju je narod birao, ne preuzme odgovornost za sebe kroz izvršnu zakonodavnu vlast i donosi odluke. Tada ćemo vjerojatno zatvoriti vrata nekima koji misle da mogu i neke druge stvari raditi, nametanjem ili na neki drugi način. Dobrodošlicu biskupu Majiću poželio je i prvi čovjek Banja Luke Draško Stanivuković. On je iskazao zadovoljstvo što prema njegovim riječima radi u interesu svih građana koji žive u gradu na Vrbasu. Koji ovdje žive, moja poruka danas jeste da je naša snaga upravo u različitosti, a naše bogatstvo jeste naša tolerancija. Banja Luka uvijek bila grad ljubavi, grad mjesta za svakog čovjeka, grad poštovanja i razumijevanja i siguran sam da je ovaj datum, ovaj događaj i ovo danas ustoličenje novog biskupa svakako jedan događaj, važan datum koji upravo govori u prilog tome. U stoličenju u Banjalučkoj katedrali Sveti Bonaventura prisustvovali su biskupi kao i veliki broj vjernika iz BiH, regiona i Europe. Također tu su bili predstavnici vlasti Borjana Krišto, predsjedavajuća savjeta ministara BiH, Davor Pranić, potpredsjednik Republike Srpske, te hrvatski ministar spoljnih poslova Gordan Grlić Radman, kao i nekoliko ministara iz kabineta predsjednika vlade Hrvatske.